A u Vukovaru nas čekaju Andrija Jarak i gost dnevnika Ivan Penava, gradonačelnik i organizator Dana sjećanja. Andrija, vidimo, ljudi su prešli i do 1000 km do Vukovara. Hoće li uistinu vidjeti podijeljenu kolonu? Nadamo da neće, ja i osobno, ali i ove tisuće ljudi, građana Hrvatske koji su već došli u grad heroj. Više informacije ćemo dodati do našeg gosta, Ivan Penava, gradonačelnik Vukovara. Gospodine Penava, glavni organizator ste, što konkretno poduzimate da se prođe u najbolji redu bez ikakvih izgleda? Dobro večer vama i vašim gledateljima ispred malih ekrana. Poduzimamo što i svake godine. Organiziramo redarsku službu, organiziramo sve svoje resurse da stavimo u službu maksimalno dobrog domaćinstva svim ljudima koji će doći utorak iskazati pijetet prema Vukovaru. To je ono što činimo i ove godine i evo, kroz i ovu vašu emisiju također ću uputiti poruke dobrodošlice i želje da sve prođe u najboljem redu. Da, nažalost i ove se godine opet govori o kolonama. Čuli smo da su članovi stožera jasno kazali da neće ići u dvorište bolnice. Jeste li razgovarali s njima, kakav je vaš stav o tom njihovom mišljenju? Pa moj stav po tom pitanju je vrlo jasan i ja sam ga jučer izrekao i nekoliko puta. Znači, gdje će tko stojati u koloni i oko bolnice, to doista nije bitno. Bolnica sama po sebi, dvorište bolnice je malo da bi primilo veći broj ljudi. Tamo obično stane protokol i možda do 1000 ljudi sa strane. A kad će se ko uključiti u kolonu, na kojem mjestu, to je manje bitno, bitan je cilj. Bitno je ono zašto smo se okupili u gradu Vukovaru i na kraju krajeva bitno je memorijalno groblje gdje ćemo svi skupa odati počast poginulim za Republiku Hrvatsku. Jučer ste pozvali vladajuće da prestanu politizirati oko Vukovara, citiram što ste kazali, na što se konkretno misli? Pa mislio sam upravo na ovu atmosferu koja se stvorila u medijima, da mi evo i danas, dva dana uoči 18. ne razgovaramo o doprinosu Vukovara u Domovinskom ratu, ne razgovaramo o našim junacima Domovinskog rata, ne razgovaramo o žrtvama, nego razgovaramo o tome kako će se netko osjećati 18. u gradu Vukovaru i teško se oteti dojmu da to nije sve zbog nadolazećih izbora, predsjedničkih izbora i kampanje koja je očito već u tijeku. Ono što bih htio reći da što me posebno pogodilo i zašto sam odlučio reagirati na takav način jeste da i predsjednik Ivo Josipović i ministar Predrag Matić, ministar branitelja, grubo koriste Vukovar u toj jednoj propagandnoj promidžbenoj priči. Imaju obraza reći da je grad Vukovar, da će biti odgovoran za sve što se ima dogoditi 18. Dobro, politizirali, moram spiti, politizirali stožer. Naime, vlada kaže da upravo iza stožera stoji vaša politička opcija HDZ i da su oni politički izmanipulirani. Kako to komentirate? Dozvolite da kažem. Znači, za njih je unaprijed odgovoran grad Vukovar. Nije odgovorno zanemarivanje odluke Ustavnog suda, nije odgovorno zanemarivanje mojih apela da ne postavljaju dvojezične ploče prije 18. Nije odgovorno ignoriranje volje 700.000 ljudi za referendumom, razbijanje lubanja hrvatskim braniteljima i invalidima. Od toga ništa nije bitno i za to nitko nije odgovoran, ali je odgovoran grad Vukovar. I to zamislite na 18. studeni. 18. studeni dan kada je grad Vukovar bio sam sebe uz pomoć branitelja, zahvaljujući naravno srbočetničkom agresoru, razapet na križu. Da. Reste mi samo, niste mi rekli. Za stvaranje neovisne da. Republike Hrvatske. Da. I to je ono što je bitno na 18. studenog, a sve ovo drugo je promidžba u koju ja ne želim ulaziti. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku Nove TV. Evo, zajedno, svi zajedno se nadamo da će ovogodišnja obljetnica proći mirno i bez ikakvih izreda.